Ispitivanja javnog mnijenja pokazuju da su brojne Amerikanke oduševljene izborom Sare Palin za dopredsjedničkog kandidata Republikanske stranke. Međutim, neke feminističke skupine kažu da bi John McCain i Sara Palin mogli zaustaviti napredak u rješavanju nekih važnih pitanja za žene. Otkad ju je Republikanska stranka nominirala za dopredsjednicu, guvernerka Aljaske Sara Palin postala je jedna od najslavnijih zaposlenih majki u Sjedinjenim Državama. Bila sam samo jedna od mama koja bi svoju djecu vozila na hokejske treninge i volontirala za roditeljsku pomoć u školskim aktivnostima. Ova pobornica prava na nošenje oružja i 44-godišnja majka petero djece oživjela je republikanske glasače koji dotada nisu bili oduševljeni predsjedničkom nominacijom senatora Johna McCaina. Najveće pristaše guvernerke Palin su žene bjelkinje, poput Angel Fogenreiter, majke iz Virginije. Išla sam na izborni skup McCaina i Sare Palin, ali vjerojatno ne bih išla da je tamo bio samo John McCain, jer znate, ujutro imam posla oko svoje djece. No da bih vidjela Saru Palin, uzela sam cijeli dan slobodan. Nedavne ankete javnog mnijenja ukazuju na značajnu promjenu u podršci bijelih žena, sa senatora Baracka Obame na McCaina, otkad je on nominirao guvernerku Palin za svog dopredsjednika. Mnoge od ovih žena kažu da osjećaju vezu sa Sarom Palin kao majkom koja se bori da uspostavi ravnotežu između posla i obitelji. Guvernerka Palin opetovano je hvalila senatoricu Hillary Clinton, nastojeći tako privući glasove milijuna žena koje su glasale za demokratsku senatoricu u vrijeme njene predsjedničke kampanje. Hillary je ostavila 18 milijuna pukotina u najvišem i najtvrđem staklenom stropu u Americi. No prava je istina da žene u Americi još nisu završile i da će glasači razbiti taj stakleni strop jednom zauvijek. Međutim, Hillary Clinton sada podržava svojeg bivšeg suparnika, Baracka Obamu, i kaže da bi izbor za McCain-Palin team bio kriv izbor. Možete biti ushićeni zbog nekog kandidata koji je nominiran za dopredsjednika. Mi demokrati osjećali smo se tako 1984. kada je to bila moja prijateljica Geraldine Ferraro. Republikanci su to učinili 2008. No to nije dovoljan razlog da glasate za njih. Mnoge organizacije koje se bave ženskim pitanjima upozoravaju da Sara Palin ima antifeminističke stavove, primjerice protivnica je pobačaja, čak i u slučaju kada je majka žrtva silovanja ili incesta. Tvrde i da je McCain protiv donošenja zakona o jednakim primanjima žena i muškaraca. Prije nekoliko dana Nacionalna organizacija za žene podržala je senatora Baracka Obamu i njegovog dopredsjedničkog kandidata Joea Bidena.